Dobro jutro. Prije toga ću reći za one vozače koji još možda nisu krenuli iz svojih domova da su ceste većinom suhe, da nije pretjerano hladno, nema poledice, ali da budete oprezni u prometu. Naime, na Črnomercu, na samom okretištu na Črnomercu dogodila se jedna prometna nesreća, pa budite svakako na oprezu. Dvije informacije još u ovom prvom dijelu našega javljanja. Prva, da porezne prijave na dohodak za prošlu godinu možete predati još danas, sutra i u ponedjeljak, dakle produženi rok do ponedjeljka, s tim da će porezne ispostave raditi danas do 19 sati, sutra, dakle u subotu do 15 sati, a u ponedjeljak ponovno do 19 sati. Osim toga možemo čestitati i peti rođendan Muzeja krapinskih neandertalaca, da kako u Krapini, večeras u 18 sati će kod njih biti prilično svečano. A ovdje gdje se mi danas nalazimo, a to je Kuća Europe na Europskom trgu u Zagrebu, bit će veselo, bit će bučno, bit će tu puno srednjoškolaca. Naime, srednjoškolci iz 21 škole grada Zagreba i Zagrebačke županije danas će se natjecati na natjecanju Euroskola. Gospodin Ivan Mikulić je s nama iz Ureda za informiranje Europskog parlamenta. Dobro jutro. Dobro jutro. E sad, ovi srednjoškolci koji danas dolaze ovdje u Kuću Europe, što će morati od znanja pokazati? Kakvi zadaci ih očekuju? Dakle, osim što će morati pokazati znanje o Europskoj uniji i o aktualnim temama u Europskoj uniji, jednim kratkim izlaganjem koje se će unaprijed pripremiti. Morat će također pokazati da znaju argumentirano braniti svoje stavove na razne teme, poput, na primjer, utjecaj Europske unije na Hrvatsku, mogućnosti mladih u Europskoj uniji, te će također morati odgovarati na pitanja žirija i na engleskom, ili francuskom ili njemačkom jeziku, te će se također cijeniti i timski rad. To je odlično. 21 škola, kao što sam rekla, dolazi danas. Odnosno, koliko pobjednika ćete u konačnici dobiti i kuda oni putuju? Dakle, o pobjednicima odlučuje žiri koji imamo 6 vrhunskih stručnjaka iz područja obrazovanja. I oni imaju diskrecijsko pravo odlučiti koliko će škola poslati. Hrvatska ima određeni broj kvota, a ovisno o tome koliku kvalitetu pokažu naši učenici i da li su spremni predstavljati Hrvatsku poslije u Strasburu u natjecanju sa svim državama članicama. Ovisno o tome odabiremo koliko škola će ići prilike od 3 pa na više, tako ne bi trebalo biti. Ti natjecatelji, odnosno ti srednjoškolci će onda doći u Strasbur na daljnje natjecanje, ali me zanima zapravo i pokazuju li naši srednjoškolci dovoljno interesa za pitanja Europske unije, za Europski parlament? Pa, kroz ovaj natječaj smo primijetili da su dosta zainteresirani, jer osim ovakvih natječaja, rekli ste, prijavila se 21 škola iz grada Zagreba, što je dosta veliki broj, imamo također i online natječaje, gdje smo recimo u prošli put imali preko 100 prijava iz cijele Hrvatske. Da također uvijek kad idemo na regionalna natječaja, nedavno u Sisku, još druga dijelovima Hrvatske, uvijek se prijavi dosta škola, tako da evo, ovaj natječaj dosta uspješno ih nekako potiče da se zainteresiraju za te teme. Gospodine Mikuliću, hvala vam. Želimo vam odlično natjecanje danas. Svim natjecateljima želimo puno sreće, a onda pobjednicima i pobjedničkim ekipama naravno sretan put i dobro natjecanje u Strasburu. Pobjednike ćemo znati negdje nakon 16:30. Toliko od nas, lijep pozdrav. I Jelena ima zanimljivu temu, traje Zagreb Doks, pa što se od događaja ovogodišnjeg Zagreb Doksa vrijedi, što od ovogodišnjeg Doksa vrijedi malo pokazati? Malo vajska kutala, Jelena, pa te zbunila. Dobro jutro, još jednom izdvojit ćemo dva filma danas. Da, budite danas, sutra ili još u nedjelju na nekoj od projekcija 11. Zagreb Doksa, Međunarodni festival dokumentarnog filma. Nemojte prepustiti priliku da budete dio ovog festivala jer je stvarno bogat program. Sa mnom jutros Eva Kraljević i Leon Rizmal. Dami ću dati prednost i predstaviti nju i njezin film Lijepo mi je s tobom znaš, koji ćemo gledati danas i sutra. To je jedan intiman portret vas i vaše sestre Mije, koja ima sindrom Down. Snimali ste film 10 godina ili 11. Je li bilo teško snimati s obzirom da je riječ o jednoj zaista intimnoj priči? Pa nije bilo teško snimati više manje, zato što je to bila priča koju sam htjela ispričati, pa se nekako morala sam ju snimiti. Bilo mi je teško snimati sebe u nekim trenucima jer sam morala biti u scenama, to mi je bilo teško. Bilo je teže montirati nego snimati. Da, zapravo potpisujete i kameru, i scenarij, i režiju, prvi redateljski uradak. Je li teže ili lakše kad sve radite sami?
Pa ja sam morala ovo raditi sama, morala sam biti sama s njom kad sam snimala, ne bi dobila materijal koji želim i ne bi mogla ispričati priču koju želim. A nisam radila sve sama, hvala Bogu, jer ne bi nikad završila. Montirala sam sa Hrvoslavom Brkušić, sa montažerkom koja mi je užasno pomogla, tako da nisam bila sama. I moram pitati zapravo, s obzirom na to da je priča zaista posebna, riječ je o jednom posebnom odnosu, imam osjećaj da ja kad bih morala ispričati nešto tako privatno o sebi da bi mi bilo jako teško, što zapravo tim dokumentarcem želite poručiti? Pa ja sam htjela pokazati da je nama jako lijepo i da smo zahvalni na mi i ne znam, nadam se da to može doći do ljudi baš na taj način. Hvala puno. Reći ću dakle da će film biti prikazan danas u 13 sati i sutra u 20 sati, dakle u sklopu Zagreb Doksa, a gospodin kojeg sam malo prije predstavila, Leon Rizmal, inače mogu reći i kolega, ali što se tiče filma Veruda, film o Bojanu, onda scenarist i producent. Dobro jutro. Dobro jutro. A tko je Bojan? Bojan je mladić od 25 godina iz Pule, koji je za vrijeme snimanja filma izdržavao probacijsku kaznu rada za opće dobro. Znači, on je dečko koji poslije svoje osnovne škole pa do danas, znači sad ima 25 godina, je obišao sve maloljetničke zatvore, dosta ovih za punoljetne, i sada pojavila se ta opcija probacijskog izdržavanja kazne, o čemu mi snimamo cijeli serijal HTV u suradnji sa uredima za probaciju na ideju i poticaj profesora Slobodana Uzelca koji je to predložio u televiziji. Nama se ta ideja svidjela, pa smo za sad snimili 4 epizode na tu temu. A Bojan je prva od dovršenih epizoda. Imamo sreću da ju je režirao, reći ćemo, potentni hrvatski redatelj mlađe generacije Igor Bezinović, pa je onda, zahvaljujući prije svega njemu, se plasirao ovdje na Zagreb Doks na festival. Zanimljiva je stvar da Eva i mi imamo zajedničku montažerku, Hrvoslavu Brkušić, i njen je doprinos naravno isto tako što smo se ovdje uspjeli plasirati. A film je inače nastao u produkciji dokumentarnog odjela Hrvatske televizije i kažem, nalazi se u regionalnoj konkurenciji? Da, naravno, i to je odlična stvar i veselimo se večerašnjoj projekciji. I imali smo već jednu prije 3 dana koja je bila isto solidno popunjena. I mislim čeka vas projekcija i sutra? Da, i sutra imamo u 15 sati projekciju, to je znači za ove koji preko tjedna nisu mogli doći, mislim da je solidan termin za vikend. A htio sam još to naglasiti da pomoću ovog filma, a i ostalih, pokazujemo ljude koji su znači počinili neki prekršaj, osuđeni su za to, ali im društvo pruža tu drugu šansu da budu na slobodi, da ne idu u zatvor i da pokušaju se rehabilitirati u društvo na normalni način. Leona, Eva, hvala vam najljepše što ste bili naši gosti jutros. Pogledajte nešto od Zagreb Doksa. Ovo su bile 2 odlične preporuke. Lijepo mi je s tobom znaš i Veruda film o Bojanu. U svakom slučaju budite na 11. Zagreb Doksu još danas, sutra ili prekosutra u centru Kaptol. Lijep pozdrav!